koje spasitelj Isus. To vjera našim djedom. Želimo moliti za njih njihovo uskrsnuće od mrtvih, a naše uskrsnuće u vjeri i kršćanskoj nadi. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše, amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše, amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama. Se, mi znamo put, ti si naš put. Mi znamo da nismo siročad jer ti si naš Bog, Bog s nama. Zato želimo zahvaliti za našu povijest Hrvatsku i hrvatskog naroda što si uvijek bio Bog s nama. Bog koji nas je vodio kroz mnoge nevolje, ali uvijek. Neka svaka kršćanska, katolička, hrvatska obitelj moli. Neka svaki katolik, hrvat, kršćanin svake nedjelje slavi svetu misu sa svojom župom. Neka iz hrvatskog naroda, katoličkog naroda nestane psovke, mržnje i proklinjanja. Isuse, budi naš put. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Isuse moj, oprosti nam naše grijehe, sačuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. U trećem tajstvu slavnom razmišljat ćemo kako je Duh Sveti sišao. Odavde naš korak bude čvrst u poštenju, u istini, u ljubavi prema tebi i tvoje crkvi, prema našem hrvatskom narodu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam na druge naše, kako mi opuštamo dužnice naši. I ne uvedi nas na opas, nego izbavi nas od sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Zdravo Mariju, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mariju, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. O, kako je Marija uznesena na nebo. Isus je uzašao kao prvijenac umrlih i nama svima dao sigurnost da ćemo i mi slijedeći njega stopama zemaljskog života biti proslavljeni u nebu. Kao prvu i najveću vjernicu uz nebesima sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu tako i na zemlji. Amen.
milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isuse. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isuse. Ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isuse. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isuse. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isuse. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isuse. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin. Svaki srce sami naša, srce puno ljubavi, primi mila majko, naša srce. Mogu pozdraviti ovdje na ovom povijesnom mjestu. Prije 20 godina ovo je mjesto bilo oživilo i opet palo u zaborav i privremenu šutnju. Danas je ona prekinuta i kao što živi ovaj narod, tako će živiti i Bristovica. Što je ona bila u prošlosti, najbolje nam kaže sadržaj ove spomen ploče ovdje iza mojih leđa. Otkako je ona postavljena, rodila se i narasla ova generacija nova, koja ne zna skoro ništa o našoj Bristovici, stoga ćemo svi čuti na glas što je napisano ovdje na ploči. Dobro bilo da svi koji ne mogu razumjeti ovu poruku nastoje pročitati treći broj Kršnog zavičaja u kojemu ima opširan prikaz o tomu. Vjerujem da svi ovo možete čuti, iako ne možete vidjeti, pa ću ja pročitati ovaj tekst. Na ovom tlu u doba turske vladavine skupljali su se naši pradjedovi i sa svojim svećenicima, Franjevcima, prikazivali Bogu svetu misnu žrtvu. Ovdje je bilo središte duhovnog života, vrelo duhovne okrepe
i klijalište rodoljublja. U znak zahvalnosti svima onima koji su u ovom kršu sačuvali katoličku vjeru i hrvatsko ime, zahvalno potomstvo podiže ovaj spomenik. Pristovica, 20. lipnja 1971. Za ove naše tri susjedne župe, Ružići, Tihaljina i Drinovci, i Grude, i cijelu Bekiju, Pristovica je sastajalište, zajedničko sastajanje i slavljenje svete mise. Fratar je iz Ružića, dok nije bilo još župa Drinovaca i Tihaljine i Gruda, ovdje dolazio i pod zaštitom straže govorio svetu misu. To je bilo lijepo simbolizirano prije 20-ak godina, kako se mnogi od vas još možete sjećati, a kako i fotografije govore. Danas mi oživljavamo Pristovicu, oživljavamo sve ono što je s njom vezano, a vrijedno je, sveto i plemenito je. Pod cijenu krvi i života naši su preci čuvali svoju svetu vjeru i svoje hrvatsko ime. Stoljećima veliki turski osvajač vladao je nad ovim narodom i gazio sve njegove vrednote i vjerske i nacionalne. Da nije bilo vjere i kršćanske upornosti, nestali bi i bili uništeni i narod i vjera. Stoga čast i hvala našim dičnim pređima, čast i hvala svima onima koji su prije 20 godina oživili Pristovicu i postavili ovu spomen ploču ovdje. Mnogi su kroz ovih 20 godina umrli, ali nije umrla Pristovica. Rodili su se novi sinovi i nove kćeri, sastali i sastaju se, okupljaju se i okupljat će se na ovom svetom mjestu, na ovom tlu i čuvati sve naše vrednote. Od vrednota se je živilo i živjet će se. Vrednote treba htjeti i znati čuvati. Zato ih čuvajmo. Neprijatelja i izdajica Boga i naroda uvijek je bilo. Oni su također uvijek osuđivani i prezirani. Njihovo je ime utjelovljeno u imenu Jude izdajice, zato ih sažaljevamo, a junaci su priznavani i čašćeni, zato ih častimo i slavimo i mi. Stoga, braćo i sestre, budite pozdravljeni svi vi sabrani iz Drinovaca, Ružića, Tihaljine, Gruda, Sovića, Gorice, iz cijele ponosne Bekije i ostalih krajeva. Neka nas danas prožima jedna velika istina naše vjere, a danas je slavimo istina trojedinoga Boga, Oca i Sina i Duha Svetoga, Boga u kojeg smo ime kršteni, u tom smo znaku obećali živjeti u vjeri, u tom smo se znaku danas ovdje okupili i želimo živjeti i umrijeti. I molit ćemo najprije trojedinoga Boga za blagoslov nad radom naših ruku, kao na svim našim blagoslovima polja. Zato ćemo slaviti vrhunac naše molitve svetu misu, nekrvnu žrtvu novoga zavjeta za sve nas, sve naše kod kuća i diljem svijeta razasute. Ovaj tekst sam ja pročitao u ime drinovačkog župnika fra Dobroslava, koji stoji meni s desne ovdje. Njega je pošteno grlo izdalo, boli ga, pa je zamolio mene. On vas sve lijepo pozdravlja i želi dobrodošlicu. I ja naravno, kao župnik iz Ružića i svi ostali fratri koji su ovdje danas okupljeni ili koji su spriječeni i nisu mogli doći. Srce svih nas je danas ovdje skupa s vama, dadnimo mu oduška u svojoj vjeri i u svemu što jesmo i što imamo. Smiloj se.
Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Oče nebeski i Bože, Otkupitelju svijeta, Bože, duše sveti, Bože, sveta Djevo, vo Djevica, Sveto evanđelje po Mateju. I prima, i koji traži nalazi, i koji kuca otvorit će se. Ili koji je među vama čovjek, u koga ako zamoli njegov sin kruha, da će mu umjesto kruha dati kamen. Ili ako zamoli ribu, zar će mu umjesto ribe dati zmiju. Ako dakle vi koji ste zli znadete dobre dare davati svoje djeci, koliko će više Otac vaš koji je na nebesima dati dobra onima koji ga mole. Riječ je Gospodnja. Svemogući i milosrdni Bože, čija darežljivost dijeli vjernicima i vremenita dobra za koja znaš da im trebaju, umnoži nad nama milosrđe svoje, da po tvojim ravnanjem i vodstvom tako prođemo kroz vremenita dobra, da ne izgubimo vječnih po Kristu Gospodinu našem. Amen. Sada ćemo početi blagoslov, najprije s križem, po kojemu nam je i spasenje darovano. Po znamenju svetoga križa od neprijatelja naših, od onog što mi nismo u stanju, od munje grada groma i zle godine, Gospodina, Gospodine, u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Želimo moliti da nas dobri i dragi Bog sačuva od kuge, glada, rata, trešnje i zla svakoga. Oslobodi nas, Gospodine. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Sada ćemo moliti blagoslov blagoslovljenu vodom, poput kiše koja znači život, poput onog crvenog mora u kojem Izrael ostavi neprijatelje svoje i svoje ropstvo, poput one krsne vode koja život nam vječni znači, neka ovaj blagoslov blagoslovljenom vodom znači nama mir, radost, blagoslov i slobodu. Da se dostojiš plodove zemlji dati i uzdržati. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen.
svojim. Imajte vjeru Božju. Zaista vam kažem, ako ko reče ovoj gori, digni se i baci se u more i ne posumnja u svom srcu, nego povjeruje da će se dogoditi što govori, bit će. Zaista vam kažem, sve što ištete u molitvi, vjerujte da ćete primiti i bit će vam. I kad stojite da se molite, praštajte. Ako što imate protiv koga, da i Otac vaš koji je na nebesima oprosti vama grijehe vaše. Ali ako vi ne oprostite, ni Otac vaš koji je na nebesima neće oprostiti vama grijeha vaše. Riječ je Gospodnja. Pomolimo se. Bože, koji svemoć svoju najviše pokazuješ praštajući i čineći milosrđe, daj, molimo te, doći k stolu života vječnoga nama, koji te smjerno prosimo da se dostojiš plodove zemlji dati i uzdržati. Po Kristu Gospodinu naše. Amen. Duha Svetoga, amen. Po znamenju Svetoga križa od neprijatelja naši. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Kojoj nije oblačio kao jedan od njih. A kad travu koja je danas na polju, a sutra se već baca u peć, Bog tako odjeva. Koliko će više učiniti za vas malovjerni. I vi nemojte tražiti samo što ćete jesti, što ćete popiti, nemojte se odviše brinuti za to. Jer sve to traže neznabošci ovog svijeta. A vaš Otac zna da vam sve to treba. Nego tražite najprije kraljevstvo Božje i pravdu njegovu, a sve ostalo će vam se nadodati. Svetoga križa od neprijatelja naši. Na trešnje i zla svakoga. Oslobodi nas, Gospodine. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Od kuge glada rata, trešnje i zla svakoga. Oslobodi nas, Gospodine. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Da se dostojiš plodove zemlji dati i uzdržati. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Da se dostojiš plodove zemlji. What's up?
se dostojiš plodove zemlji da ti uzdržati. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milostiv budi. Zlaha svakoga, oslobodi nas, Gospodine. U svetom križu svojemu, oslobodi nas, Gospodine. U svetom uskrsnuću svojemu, oslobodi nas, Gospodine. Po silasku Duha Svetoga nada apostole, oslobodi nas, Gospodine. Gospodin s vama i Duhom Tvojim. Slijedi sveto evanđelje po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Ja sam pravi trs, a Otac je moj vinogradar. Svaku lozu na meni koja ne rodi roda odsjeći će i svaku koja rodi rod očistit će, da rodi više roda. Vi ste već čisti poradi riječi koju sam vam govorio. Ostanite u meni i ja u vama. Kao što loza ne može roditi roda sama od sebe ako ne ostane na trsu, tako ni vi ako ne ostanete u meni. Ja sam trs, a vi ste loze. Kogod ostaje u meni i ja ostanem u njemu, on će roditi mnogi rod, jer bez mene ne možete ništa učiniti. Kogod u meni ne ostane, izbacit će se napolje kao loza i osušit će se i skupit će se u oganj baciti i gorjet će. Ako ostanete u meni i moje riječi ostanu u vama, što god hoćete, tražite i bit će vam. Riječ je Gospodnja. Pomolimo se. Bože, čiji se promisao ne vara u svojem upravljanju, smjerno te molimo da ukloniš sve što je štetno, a udjeliš sve što nam je korisno. O Kristu Gospodinu naše. Amen. Po znamenju Svetoga križa od neprijatelja naših, oslobodi nas, Gospodine. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Po znamenju Svetoga križa od neprijatelja naših, oslobodi nas, Gospodine. Svetoga. Amen. Po znamenju Svetoga križa od neprijatelja naših, oslobodi nas, Gospodine. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Dama i zle godine, oslobodi nas, Gospodine. Svetoga. Amen. Od munje grada groma i zle godine, oslobodi nas, Gospodine. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Da trešnje i zla svakoga,
Oslobodi nas, Gospodine. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Od kuge glada, rata, trešnje i zla svakoga. Oslobodi nas, Gospodine. Iš plodove zemlji dati uzdržati. Stojiš plodove zemlji dati uzdržati. Tebe molimo, usliši nas. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Da se dostojiš plodove zemlji da ti uzdržati. Tebe molimo, usliši nas. U ime Otca. Marija, ti imaš grijehe svijeta, našu molitvu. Tvoji svijeti presne Otcu, si na svijet poslao svoga Sina, riječ istine i Duha Posvetitelja, da ljudima očituješ otajstvo svoga života. Udijeli nam da ispovjedanjem prave vjere priznajemo Tvoju svemoć i Tvoju slavu i da se klanjamo Tebi Bogu jedinom u trim osobama. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvomu, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige Izlaska. U one dane Mojsije rano jutrom ustane i popne se na Sinajsko brdo, uzevši u ruke dvije kamene ploče, kako mu je Gospodin naredio. Gospodin se spusti u liku oblaka, a on stade predan i zazva ime. Jahve, Gospodin. Gospodin prođe ispred njega te se javi. Gospodin, Gospodin, Bog milosrdan i milostiv, spor na srdžbu, bogat ljubavlju i vjernošću. Mojsije s mjesta pade na zemlju i pokloni se. Onda reče, Gospodine moj, ako sam stekao blagonaklonost u tvojim očima, onda, o Gospodine, pođi s nama. Premda je narod tvrde šije, oprosti naše grijehe i naše opačine i primi nas za svoju baštinu. Riječ je Gospodnja. Blagoslovljen budi Gospodine, Bože Otaca naši, hvaljen i uzvisivan do vijeka. Blagoslovljen budi u domu svete slave svoje, hvaljen i slavljen do vijeka. Radujte se, usavršujte se, tješite se, složni budite, mir njegujte, i Bog ljubavi i mira bit će s vama. Pozdravite jedni druge svetim cjelovom. Pozdravljaju vas svi sveti. Milost Gospodina Isusa Krista,
ljubav Boga i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Riječ je Gospodnja. Hvala su i Sinu i Duhu Svetomu, Bogu koji jest, koji bijaše i koji dolazi. Nikodemu. Bog je tako ljubio svijet, te je dao svoga sina jedinorođenca, da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Da Bog nije poslao sina na svijet, da on osudi svijet, nego da se svijet spasi po njemu. Tko vjeruje u njega, ne osuđuje se, a tko ne vjeruje, već je osuđen što nije vjerovao u ime jedinorođenoga Sina Božjega. Riječ je Gospodnja. Hvala Isus i Marija. Draga braćo i sestre, ovo je veliki dan kojega nam je darovao Gospodin. Ako je mogao prorok za svoj dan videći narod u hramu reći to, mi možemo ovdje vraćajući se ponovo na svoje izvore. Svaka rijeka ima svoj izvor, svoj početak. Svaki narod ima svoj početak. Svako stablo ima svoj korijen. Sve ima svoj početak. I dobro je da i mi imamo početak. I ovo brdo nam postaje i ostaje kolijevka, jer je početak naš. Ovdje kroz stoljeća, kao što je Fražarko rekao, na ploči koju je dao uklesati prije 19 godina, 20, je kratka povijest naša izrečena svim nama. Sve je krvava i žalosna, ali je tako uzvišena i velika. Ovo je proljeće naše crkve, kad možemo u slobodi, u ljubavi, puni radosti, puni sreće, stajati ovdje, slaviti i veličati Boga za sve što nam je učinio. Sreća je što možemo ovdje doći. Zahvalnost je Bogu i dužnost, jer ovo je ponovno postala škola svima nama. Zato smo zahvalni što je župnik na početku iz Drinovaca pročitao prvu lekciju te povijesti i upoznao nas da nitko ovdje nije zalutao, da svi putevi naši su ovdje da nas vodili i da nikom od nas nije bilo daleko. Naprotiv, sreća, radost su bili koraci koji su nas doveli ovdje. To je ono što zove odavde, zov vjekova, zov stoljeća, bogate naše povijesti, siromaštva našeg, ali mučeništva našeg. On nas je taj glas koji se ne da zatomiti, koji ne da se prekriti, koji se ne da prešućivati. On nas je zovno. Ti naši hrabri, pokojni djedovi, oni su nam kazali, idite i učite se gdje smo i kako smo mi čuvali i gradili svoju vjeru.
Ovo je prava radost i zahvalnost Bogu što možemo ovdje stajati i kao danas mladi naraštaj u svojoj zemlji, u pravoj svojoj zemlji, crkvi svojoj, čuvati vjeru i sve što su nam namrli stari. Nisu nam samo ostavili ovaj krš, siromaštvo, ostavili su nam vjeru i mi smo za tu vjeru danas odgovorni. Zato, braćo i sestre, danas na blagdan Presvetog Trojstva, kad čitamo ono što je Mojsije doživio na brdu, ponovno se popeo tamo gdje je primio zapovjedi Božje. Ponovno je čuo glas Božji, Bog mu saopćio svoje ime, Bog koji je svet, Bog koji je mir. No postao je prorok sretan, postao je onaj koji je raskajan, pred Bogom ponizan. Bože, moj narod i ja smo tvrde šije, tvrde smo šije, tvrdokorni smo, ali pođi s nama, molim te. Bog je pošao s narodom i ostao je do danas. 40 godina je pratio Izraelce kroz pustinju. I nije bilo trenutka kad je Bog zatajio svoju prisutnost. On je Jahve, to mu ime govori Bog s vama. Zato naš Bog i Spasitelj to ime ponovo podvlači i otkriva i kaže: ja sam Emanuel, Bog s vama. Ne smije vas biti strah. Danas naši djedovi i sva naša časna prošlost govori: ne bojte se, braće i sestre, ja sam s vama. Pa tko je mogao zamisliti prije pola godine da će ovo doživjeti, da ćemo moći ovdje kao kršćani, kao katolici slaviti ovaj dan? Ko je mogao zamisliti simbol našeg postojanja, crkvu, oltar i zastavu na njem? Pa tko je mogao taj identitet našeg hrvatskog bića, katoličke vjere, naše korijenove ovdje skupiti? Ko je mogao to izmaštati? To je dar Božji. Zato mi nećemo kockat se sa svojom vjerom, s našim barjakom, s našim imenom, s našom povješću. Ovo je danas lekcija iz povijesti naše i za odgovornost na sutrašnicu našu. Braća i sestre, poput Mojsija, ovdje smo došli mi svećenici s vama, kao što i ploča kaže, zahvalni Franjevci, došli smo s vama ovdje danas moliti i vapiti Boga. Gospodine, mi jesmo tvrde šije, mi jesmo, gospodine, psovači, mi jesmo, gospodine, svakakvi bili. I među nama je bilo izdajnika, i među nama je bilo oni koji su po mraku ili bilo koje vrijeme vjenčavali se i bježali su ispred oltara, krili svoju djecu. Ali danas želimo izići iz krovišta, danas želimo svi stati pod sjenu tvoga križa i ići za tobom. Ti nas, gospodine, danas povedi. Danas je naša propovijed, molitva i žrtva i zavjet ovdje na ovom oltaru i žrtveniku povijesti, koji teče poput rijeke koja se ne da premjestiti na drugo korito, koja ne da se u drugom smjeru poteći. I naše biće teče s Isusom prema Bogu. Ne da se premjestiti. Koliki su pokušavali, ne da se. I to je za nas radost i blagoslov. Evo, mi smo generacija koja vidi, koja je doživjela tu radost, da se ne da tijek od povijesti brisati, čupati, da se ne da premještati, da se ne da osim samo krivim imenom nazvati, klevetom. Ali to je kratko, kratko, i zato sreća je od Boga i zahvalnost u našem srcu. Dar Božji je što danas možemo stati i gledati u svoju povijest bez straha, odgovorno, proučavajući žrtvu, proučavajući spremnost i hrabrost naših djedova da u nama ponovo prokola krv svjedoka Isusovih, krv pravih svjedoka, pravih ljudi koji se bore za svoje ognjište, za svoj obitelj, za svoj jezik, za svoju kulturu, za svoj križ, za križ časni i slobodu zlatnu. Braćo i sestre, neka ova danas sveta misa bude vapaj i molitva kao Mojsijeva. Kao Mojsijeva molitva: gospodine, pođi odavde s nama.
Gospodine, nemoj ostati ovdje kao povijest. Pođi kao sadašnjica s nama. Pođi. Želimo ponijeti odavde kao Mojsije ploče. Kamene ploče. Ne želimo taj zakon tvoj, Bože, baca pod noge. Zakon je tvoj naš ustav. Zakon je tvoj, Gospodine, naša pravilo. Zakon je tvoj, Gospodine, sve ono što želimo naučiti ovdje, a to je baš zapovjedi tvoje. Gospodine, ostani s nama. Ostani u našoj povijesti, jer vremena su teška i nikad nam neće biti lako. Zašto? Jer od kršćana se traži poštenje, od kršćana se traži ljubav, od kršćana se traži opraštanje, od kršćana se traži svetost. Gospodine, neće nam biti lako, ali ako ti budeš s nama, ne bojimo se. Nije nas strah, ne bojimo se, jer ti si naš Bog, Bog s nama. I kad dođe pustinja, i kad budu nas ujedale zmije otomice kao Izrael u pustinji, mi ćemo gledati u tvoj križ podinut ove bristovine. Neće nas biti strah, Gospodine, ti ćeš nas ozdravljati svojim pogledom. I naš pogled iz vjere nas će ozdravljati. Više protu otrov svakom vremenu i svakom zlu koji nas bude provodilo i snašlo. Gospodine, ostani s nama. Ostani, jer vremena će biti teška sigurno. I kad nebo nestane vode na našem životnom putu kao Izraelcima u pustinji, mi ćemo udariti štapom vjere i molitve po stijeni tvoga križa, po stijeni našega oltara i ovoga mjesta ovdje koje će postati sveto nama i ostati u našem srcu sveto. I znamo, ti ćeš nas napojiti snagom, ljubavlju, radošću, mirom. Isuse, želimo zaista odavde ponijeti mir i radost i ljubav i graditi svoju budućnost na tvom evanđelju, na tvojoj i našoj, Isuse, vjeri. Na onom što si nas učio i naše djedove, a oni nas. Na onom što si poučio svoju crkvu, a ona nas. Neka ovo bude lekcija naše vjernosti, naše zahvalnosti, naše ljubavi. Braćo i sestre, ovo je zaista veliki sabor. Iznenadili smo se svi kad smo vidjeli da ste svi došli. Ali neka ovo bude samo početak nečeg onog što će biti u našem srcu ponos. I kad Fražarko pozva da pročitamo kršni zavičaj, određeni broj u kojem je ovo pisao, ne samo za žavičaj u kojem je Fražarko pomno i s ljubavlju kupio koliko je bilo moguće i dostupno naše zrnca iz povijesti, iz patničke naše hrvatske i hercegovačke povijesti. Čitajte sve knjige koje ako Bog da ugledat će svjetlo dana u ovoj godini i idućim godinama. Budite oni koji će časno proučavati povijest svog naroda, povijest o kojoj se nije smilo govoriti pred djecom, povijest koju je strah bilo kazati u šumi, koju je strah bilo kazati na sveučilištu, koju je bilo strah napisati jer ne bi izišla u knjizi. Danas će uskrsnuti iz sjećanja, iz zaborava, iz krovišta gdje se krila časna i poštena i bit će naučena, odnosno prihvaćena srcem i svjedočena životom. Zato smo, braćo i sestre, ovdje. Ma kako se danas ovaj dan nameće nama kao dan koji znači nama budućnost našu. Dan za koji smo odgovorni, kao što je bio Mojsije Izrael za Sinaj. Braćo i sestre, ovaj cijeli kraj naš, cijela naša Bekija je odgovorna za svoju pristolicu. Odgovorna je za svoju prošlost, odgovorna je za svoju vjeru i svoje ime i svoj narod, svoju crkvu. U povijesti grčkoj ima jedna čudesna priča koja govori o dva brata. Ali nisu bila brata, bio jedan sluga, jedan brat. I umro je otac i sada je otac ostavio sinu. Sinu je ostavio imanje. Ali je i sluga kao brat se tretirao i kazao je, meni je to otac, ja sam njegov sin. Ma kako ćeš ti biti? I zaista na sudi nije bilo svjedoka koje nema ni majke ni oca da kažu. Jer su obojica bili jednaki.
Zamislite, stavlja sunce, dosjetio i stavljaju tijelo mrtvo očevo i kaže, ko pogodi u njegovo srce strijelom, on je sin. I sluga je zapeo strijelu i pogodio blizu srca. Sinu kad su zapeli strijelu počeo plakati. Kaže, ja to ne mogu. Zašto? Ja ne mogu pucati strijelom, gađati na moga oca. Ne mogu. Sud i sam narod je vidio jasno, to je sin. Na ovom spomen ploči, zato sam to ispripovedio, vidio sam, pucali su ljudi. Ne ljudi. Nemojte pucati na svoju crkvu. Nemojte pucati na svoje vrijednosti. Nikakvim nečasnim oružjem, a napose psovkom. Ne, to je njezino i naše ime. Crkva naša, Bog naš, Bog koji želi biti s nama, naša utjeha, naša radost i naš mir. Nemojte nikada svojom nezahvalnošću i nemolitvom pucati na ime Božje u svojoj kući. Nemojte nikada protiv Boga govoriti ni pucati u svojoj kući i u svojoj djeci. Dovoljno su djeca slušala i svi mi gotovo 50 godina priču protiv crkve. Laž izmišljanje na svećenike, laž izmišljanje na povijest našu. Nemojte više vi biti to. Otrijesite ovdje časnom, prečasnom povješću i ovim oltarom svoje srce očistite od psovke, od krivoga mišljenja, od predrasuda, od lažnih priča i govora. Ovdje neka bude čista crkva, čista naša prošlost, jer budućnost pripada onima koji se rađaju. Ne smijemo dopustiti da naše kuće ostanu puste. Ne treba raseljavati ovaj kraj. On je siromašan, ali ovo je naša kolijevka. Korijen je ovo. Grana gdje se odnese, suši se. Ne od stabla ići. Vratite se domu svom, kućama svojim. Gradite svoju budućnost ovdje, jer ona je ova zemlja i ova gruda darovana nama. Moramo biti časni graditelji njezini. Zato, braćo i sestre, danas na ovoj svetoj misi želimo se posve vratiti Bogu. Posve vratiti. Oh, kako i koliko toga moramo moliti kao Mojsije. Tvrde smo šije, gospodine. Pa već u Hercegovini su ušli razvodi brakova. Već u Hercegovini su plač žene na muža i žene i muža na ženu i djecu. Već u Hercegovini prestalo se moliti jer je ušao idol u naše stanove, ime mu je televizor. Ne, braćo i sestre, znamite ugasiti, poručuje nam Gospa iz Međugorja, televizor u svojoj kući. Znamite moliti krunicu u svojoj kući. To je poruka i Bristovice, to je poruka i Međugorja. Ugradimo u naš svakdanji život i stavimo molitvu na prvo mjesto. Ovo nije dernek ovdje. Ovo je odgovor na poziv prošlih stoljeća i odgovor na sadašnji Gospin zov iz Međugorja. Molite svaki dan skupa, kaže Gospa. Molite krunicu. Braćo i sestre, neka u Bekiji počne se moliti ružari. Neka u Bekiji počne živjeti ponovo misa. Neka u Bekiji ponovo počne živjeti čisti naraštaj koji Boga svoga ljubi, koji slavi i u dvorištu i na radnom mjestu i veliča ime Isusovo. Neka Isus i njegovo sveto ime i presveto trojstvo danas zaista budu mir naš kao što je Mojsije molio. Neka budu snaga naša, neka budu svjetlo na našem životnom putu. Braćo i sestre, htio bih vas zamoliti, danas nas mole naši pokojni, nemojmo okrećati svoje oštrice mača, ni pucati kao što rekoh, niti li gađati na ono što je bilo sveto našim precima, našim djedovima. I sačuvajmo to u našem čistom, poštenom, kršćanskom srcu. Tako neka bude. Amen. Hvaljen Isus i Marija. Vjerujem u jednog Boga, stvoritelja neba i zemlje, svega Boga.
svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas, našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom mučen i pokopan, i uskrsno treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo sjedi s desne Otcu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i od Duha Svetoga Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvi i život budućega vijeka. Amen. Gospodine, probudi po našem iskustvu vjere i sreće ovog dana, da im prenesemo ovaj dan i ovu tvoju pouku, molimo te. Gospodine, snagom ove svete mise, nek se obnovi naša vjera, upanje i ljubav, molimo te. Daruj mir i slobodu našem hrvatskom narodu i svim narodima u našoj zemlji i u cijelom svijetu, molimo te. Primi i uslišaj, Bože, naše molitve, što ti danas nadvladaš. Sada u visini. U istinu, sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze i kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krve Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Ivanom Pavlom i biskupom našim Pavlom i sveukupnim svećenom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tvom smilovanju, posebno pokojnika koji su se ovdje u vjeri i odanosti okupljali, koji su nam ostavili svijetli primjer vjere, povezanosti s Bogom i međusobom,
i privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama danas okupljenima i svima onima koji su nisu mogli doći, a htjeli su biti s nama, i svim našim milim i dragima rasijanim po cijelom svijetu, i daj da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu, iz Krista mi, o Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, o jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu i dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Smiri je, molimo, i saberi u jedno kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Podajte znak mira i radosti i zahvalnosti Bogu jedan prema drugom. Braćo i sestre, jaganjca Božjega, evo našega Boga i Spasitelja koji je trajno bio u našoj povijesti, Bog s nama. Evo koji nas je danas ovdje okupio, blago nama pozvanima danas na gozbu jagančevu. Čekaj,
raju ne može rast. I zato mi s ponosom gledamo na svoje žile, na svoje porijeklo, na svoju pripadnost svom Bogu kroz 13 stoljeća, na svoje kršćansko opredjeljenje i na svoju hrvatsku prošlost. Dužni smo se pomoliti za sve one koji su nam to navrijeli, koji su se ovdje okupljali, koji su sačuvali svoju vjeru, svoju narodnost, svoje ime. I za nas to moramo ih iznevjeriti, držat ćemo stijeg kojeg su nam predali i stupati s Kristom u svoju budućnost. Isto tako smo se dužni pomoliti za one koji su danas ovdje, kao i one koji su željeli biti, a nisu to mogli učiniti. Ti puna, Gospodin, s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Za naše pokojne, pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru Božijem. I poslije podnevnom raspoloženju dadnite pravi karakter, neka bude sve na ljudskoj i kršćanskoj visini, dostojanstvu i razini. Na ovom području rade članovi naše hercegovačke franjevačke provincije. Ja sve vas ovdje nazočne pozdravljam i izražavam zahvalnost svima vama što ste jedni drugima došli posvjedočiti vjeru te pokazati kako je nemoguće uništiti istinu, kako je nemoguće uništiti život s Bogom. Kao što reče davno jedan veliki čovjek, istina se može zakopati, ali neće u grobu ostati dulje od 3 dana. Istina i život naše vjere tijekom minulih 20 stoljeća bivali su, poput i njezina učitelja, raspinjani i pokopavani, ali su uvijek iznova uskršavani. Znak protiv naše kršćanske nade, nego upravo za nju. Isus nije rekao, ako hoće biti moj, bit će mu lako, nego nek uzme svoj križ, pa ide za mnom. Oni koji nisu s njim također imaju svoj maslinski vrt i veliki petak, ali nemaju uskrsnuća. To slavlje i kako je treće bilo zabranjeno s istoga mjesta. Ono što su u dubini duše željeli, nego su bili prisiljeni stjecajem vanjskih okolnosti koje nisu mogli promijeniti. Sreća je naša ako smo bili sposobni tada makar odšutjeti. Pogotovo danas treba čestitati onima koji su bili dostojni i trpjeti. Ali zaboravljajući na sve to, upirući pogled naprijed, nemojmo danas poslije ovoga slavlja ni u kakvoj buci, ni u kakvoj galani, ni u kakvim bezobzirnim riječima, pogotovo ne u osvetljivosti. Jezgra naše vjere jest u ljubavi prema svima i prema svakomu. Stoga bi trebalo sjetiti se ovom prigodom onih riječi što ih u ime Imotskog nama izlila svoju milost ovog radosnog susreta za sve one tihe molitve, za sve one nepoznate žrtve, za sva ona stradanja, za sva ona kršćanska nadanja. I na koncu ovoga današnjeg mislov slavlja, ja bih zamolio da uvažite one frajozine poruke. Uzalud je da se mi zovemo ne znam kakvim imenom, ako ne budemo prožeti kršćanskim simenom. Svi ovi vanjski okviri, svi vanjski znakovi imaju svoje značenje. Braćo i sestre, kao što je Jozo rekao, da smo kroz čitavo vrijeme svoga školovanja prikraćeni za spoznaju vlastite prošlosti. Namjesto da nekoga za to okrivljujemo, pokušajmo sada naći barem toliko novca za knjige o svojoj prošlosti koliko nađemo za piće. Nađimo u vjeri, nadi i ljubavi. Amen.
gledi. To mi rodi, ja živim. Čača njegovu i moja, trojica. Rekao to, papa. Ajde, uđaj. Ja, da da uđaš njih, da nas snimiš, ako mene snim. Privat, jer moja lijepu. Se puške, ti neći na to pusti. Tu se boji pucanje, ja puca s njega. Sam mlađi bio, pa se boji. Trebalo mu je zastav. A gdje ti je zastav? Ajde, ajde. Treba pridame. Hoće, hoće, ide. A na to poupati što mi sam moramo. Neka, neka vodi, neke zice. Stajci! Vodi, jedno što se da. Vodi, jedno se da. Na, na, na. Ne znam, sad niko nisa. Hvala što. Ja sam Regica, imam muzika, imam pa. Moramo slikati, mlađi. Daj meni to! Daj, Rena!